Bok, ja sam Maja, a ovo je Logan. Danas ćemo vam objasniti primjenu i blagodati mačje trave i mačje metvice, biljke koje ljudi često brkaju. Međutim, znajte da vaša maca sigurno zna razliku. Mačke su izrazito znatiželjne životinje. Iako su mesojedi, vole ponekad pojesti i biljke. Problem nastaje kada jedu kućno bilje koje za njih može biti otrovno. Mačja trava i mačja metvica pomažu vam u učenju mace da ne jede i ne dira kućno bilje, kao i u mnogim drugim situacijama. Mačja trava je dodatak prehrani. Kako mace velik dio dana provode čisteći svoje krzno, unesu veliku količinu dlake u probavni sustav. Ukoliko se ta dlaka ne razgradi i ne izbaci izmetom, stvaraju se kuglice dlake koje je puno teže probaviti i mogu izazvati zatvor. Konzumiranje mačje trave macama olakšava razgradnju dlake nakupljene u probavnom sustavu i njeno izbacivanje izmetom. Mačja trava može doći već kao izrasla biljka ili kao kombinacija sjemenki različitih biljaka sličnih travi, poput pšenice, raži, zobi ili ječma. Mačja metvica ili ketnip je biljka Nepeta catarija, koja kod mačaka izaziva halucinogeno djelovanje i osjećaj sreće. U mačjoj metvici uživaju i kućne i dvorišne mace, a vole ju svježu, sušenu ili u spreju. Njuškaju ju, grickaju, ližu, trljaju se u nju vratom i glavom i u tome svemu uživaju i dobro se zabavljaju. Važno je znati da mačići mlađi od 8 tjedana ne reagiraju na mačju metvicu, a 20% odraslih mačaka isto tako nikad neće odreagirati na nju. Mačka se nikada ne navikne na miris mačje metvice i svaki put kad joj ponudite će jednako zaigrano reagirati. Odlična je kao poticajno sredstvo za igru na grebalicama i u kombinaciji sa mačjim igračkama. Osigurajte svoje maci mačju metvicu kako bi bila vesela i zaigrana. Ošpricajte ju ili posipajte po grebalici i igračkama i uživajte u prizoru koji će vam priuštiti vaša ljubimica. Posadite joj mačju travu kako bi joj olakšali probavu i kako bi imala svoju biljku koju može bezbrižno jesti, a vi ćete na taj način sačuvati svoje kućno bilje. Do sljedećeg puta, čuvajte sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!